Kraj u Rulegašu. Ne jednog, nego dva. Iskrene čestitke i Cedeviti. Čestitamo i Zvezdi i Partizanu što su se borili. I to, borili su se, ali godina su treći i četvrti. Ne prvi i drugi. Hvala još jednom svim novinečkima ovdje. Ali dopustite mi da izvojim četvoricu ljudi. Trenera Vinca, jedan veliki tresak za ovog čovjeka. Kada su sva velika imena, dokazana igra košarke, najveća igra košarkaškog zanata, otišli Rimac je stao u čelo Cigone i osvojio je grupu. Jedan veliki tresak za Vinca. Hvala kapetanu Roziću, hvala najvećem čageru i zavrljaniku u Zagreb Presigneru, jedan veliki pjesak. To je... Jače! I na koncu, hvala Biseru Hrvatske, Zagrebačke Hrvatske košarke. To je čovjek koji nakon Dražena Petrovića će provesti slavu Zagrebačke Hrvatske košarke u NBA-u. Dario Šarić! I na koncu, ja nisam roditelj, emocije raju. Ovi dečki su odradili svoje, a ja sad znam da ja moram u gradu raditi svoje. Oni moraju da me plaće za ostale. Oni moraju dobiti sve ono što zaslužuju pobjednici. Hvala vam od srca, a ja ću potruditi da to zajedno i realiziram. Uživajte! Sretno! Hvala vam što ste došli i živjeli! Gospodine gradonačelniče, i za uspomenu, hoćete zaigrati gospodine Pekla ili Centra? I evo ga, Cibona je za Euroligu pojačana. I neće ništa koštati. Vrnjivo i Purjeni, u ovim trenucima slavlja, mogu izgovoriti s ovim dečkima, sa Smolovcima, sa Fosilima, sa Varunima, samo jednu rečenicu.